ovih dana reče neko od brati iz prodavnice, a to su strašna znamenja. Nije šalo, to je znamenje vremena. Došao je neki brat, kršten je čovjek. I zamislite. Dakle, nije šalo. Zbilja je. Pitao je može li da ostavi ime svog kućnog ljubimca da se pominje na molitvama. A malo prije toga jedna sestra došla je i ladno pitala ima li sanovnik ovdje u prodavnici. Čak se onako bješe i uvrijedila, rekoše očevici, kad joj je stavljeno do znanja da mi ne tumačimo snove, makar ne još uvijek. Na tom smo putu, možda je bilo tih pomisli, da ovladamo tim tehnikama, ali još uvijek ništa od toga. Sanovnik. I to onako, bez stida. Čak se bješe i uvrijedile, kako je to nismo razumijeli, kako to da nemamo sanovnik. Isto kao ovaj brat kome ne bješe jasno, pa kako to za životinje nema mjesta u molitvama crkve, u jektenijama. To su znamenja vremena, nemojte da vas to zbunjuje. Znate, to je ovo bezumlje koje Sveti Otac Antonije najavljuje. To nije malo bezumlje, to je veliko bezumlje, braćo i sestre, baš veliko, demonsko.